Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pravim jedan od mojih omiljenih kolača, a to su prefini Karpati koje sam ovaj puta napravila s jagodama. Ovo je divna i kremasta slastica posebnog izgleda i okusa, pa idemo odmah na izradu. Prvo ćemo napraviti kremu. Trebamo 60 g praška za puding od vanilije i isto toliko šećera, pa ćemo sve kratko promiješati. Za kremu trebamo 500 ml mlijeka, od čega ću prvo odvaditi 20 žlica i sve izmiješati pjenjačom da nema grudica. Ostatak mlijeka stavljamo kuhati, pa kad zakipi mičemo ga s vatre. Ulit ću napravljenu smjesu, kratko izmiješati, pa vratiti na vatru i kuhati uz miješanje da se krema zgusne. Kuhanu kremu prebacit ćemo u drugu posudu da se prije ohladi i prekriti prozirnom folijom. Ako nemate prozirnu foliju, s vremena na vrijeme promiješajte kremu po vrhu da se ne stvori korica. Dok se krema hladi, napravit ćemo kore. Trebamo 100 ml vode i 1/4 pakiranja maslaca ili margarina. Da budem precizna, to je 62,5 g. Maslac treba otopiti uz miješanje i ostaviti da zavrije. Zatim ga mičemo s vatre, pa dodajemo prstohvat soli i 100 g glatkog brašna. Sve treba dobro izmiješati kuhačom, tako da smjesa postane potpuno glatka. Smjesu ćemo dok je još topla prebaciti u posudu, pa dodati prvo od ukupno 3 jaja i izmiksati. Jaja dodajemo jedno po jedno i između svakog smjesu treba dobro izmiksati. Na posljetku ću ubaciti i zadnje treće jaje te završno sve spojiti mikserom. Smjesu ću prebaciti u protvan od pećnice na kojoj sam stavila papir za pečenje, pa ću je po njemu ravnomjerno rasporediti. Sve pečemo u zagrijanoj pećnici na temperaturi od 220 stupnjeva 20 minuta. Kad je pečena, koru ostavljamo da se ohladi na sobnu temperaturu. Kao što možete vidjeti, kora je lijepo namreškana i podsjeća na planine, otkuda je ovaj kolač i dobio ime Karpati. Zatim ćemo dovršiti kremu. Ubacit ću 125 g maslaca ili margarina sobne temperature, te pjenasto izraditi mikserom. Zatim u njega u više puta dodajemo ohlađenu kremu i svaki put je treba dobro izraditi. Uzela sam i 400 g jagoda koje sam ranije oprala i obrisala, pa ću ih narezati po dužini po pola. Na kraju trebamo i 500 ml mliječnog vrhnja za šlag, kojeg ću u zasebnoj posudi izraditi u čvrsti šlag.
Prije slaganja, ohlađenu koru ćemo oprezno narezati na 2 jednaka dijela. Jednu polovicu kore stavljamo na podlogu, pa ću na nju nanijeti izrađenu kremu i zagladiti je. Krema ne treba biti potpuno ravna, nego može slijediti krivudavost kore. Zatim ćemo poslagati jagode i to s narezanom stranom prema dolje. S jagodama ćemo popuniti i ove krivudave utore, a prema želji uvijek možete koristiti i drugo voće. Preko jagoda treba nanijeti šlag, pa ću ga maksimalno zagladiti koliko je moguće. Na kraju ćemo sve pokriti s drugom polovicom kore, lagano pritisnuti da se spoji sa šlagom i ostaviti u frižideru minimalno 4 sata, a najbolje preko noći. Idući dan nakon rezanja, kolač možete posuti s malo šećera u prahu i sve je spremno za posluživanje. Inače, ako želite veću količinu, samo poduplajte sve sastojke i ispecite 2 kore koje tada nije potrebno rezati. Nadam se da su vam se dopali ovi odlični Karpati, a vjerujte mi na riječ da je ovo zaista jedan poseban i jako ukusan kolač. Biće mi drago ako ostavite komentar ispod videa, a ne zaboravite zapratiti naš kanal za nove fine recepte. Svima želim ugodan vikend. Bye!